Dojmovi u Petilovrijencima su više nego svježi, a okus pobjede je još uvijek pun. Jutro, nakon velike izborne noći, velike pobjede Hrvatske demokratske zajednice, zajedno sa koalicijskim partnerima, a i našim najvećim koalicijskim partnerima, građanima grada Dubrovnika. Ja bih se svima želio zahvaliti na izlasku na izbore, na odluci, bilo onima koji su glasali za mene kao gradonačelnika grada Dubrovnika, a bilo onima koji su glasali za gospodina Valentina Dujmovića. Nakon zahvala došao je red i na jamstva te prve poteze nove administracije. Pod broj 1, evo, povjerenica me izvijestila, najvjerojatnije u četvrtak će biti preuzimanje odgovornosti. Nakon toga idemo korak dalje, formiranje gradskog vijeća, to očekujemo 12.6. poslani su već pozivi. Nakon formiranja gradskog vijeća krećemo u izradu, odnosno usvajanje proračuna grada Dubrovnika za 2017. godinu. Po usvajanju proračuna koji se očekuje početkom srpnja, fokus se seli na situaciju u poduzećima i ustanovama u vlasništvu grada. Provešćemo clean start kako u gradu Dubrovniku, tako u svim tvrtkama u vlasništvu grada Dubrovnika, da bi utvrdili u kojoj se točno stanju nalazi svaka od tvrtki u vlasništvu grada Dubrovnika i nakon toga ćemo donositi daljnje odluke. Ono što sigurno mogu reći je slijedi reorganizacija gradske uprave. Ona će biti brža, učinkovitija. Okrenut ćemo se maksimalno ka europskim fondovima. To nam je sad jedan od najvažnijih prioriteta. Neki projekti su javnosti ipak atraktivniji od drugih. Sigurno mogu jamčiti da ćemo u mandatu od 4 godine završiti pitanje vodoopskrbe i vode do svake obiteljske kuće, da ćemo najvećim dijelom završiti kanalizacijski sustav grada Dubrovnika i da ćemo zasigurno izgraditi 130 stanova za mlade obitelji. A nakon pobjede, logično je gledati u budućnost. A ono što vam mogu reći danas, a vi ćete me držati za riječ pa ćete me pitati na kraju 4-godišnjeg mandata, je da ću časno i pošteno služiti našem gradu i svim građanima. Evo, danas smo ovdje donijeli i statut, to smo jučer dobili kao poklon, statut grada Dubrovnika. To je ono što će biti naša Biblija ponašanja. Primopredaja gradske vlasti najavljena je za četvrtak.